ovdje vidiš da ljudi ima iste probleme koji ti, da to nije onaj Hollywood koji nam se servira, koji je savršen, gdje mi često puta i sami glumimo kako se savršeno nije. To može biti u stvari jako zabavno i upoznaš nove ljude i podružiš se s njima na jedan vrlo intiman i blizak način, ali koji nije agresivan i ne zadire u privatnost koju ne želimo. Moram priznati da sam više nego iznenađen koliko je tečaj dobar. Puno mi je bilo zapravo lakše, sam shvatila da nisam sama i nismo sami onim problemima u kojima plivamo svakodnevno. Puno mi je koristila i naš odnos je postao sve bolji i bolji. Baš sve bile jako korisne i ono, jako jednostavne za proći, jednostavne za primijeniti. Mislim da je to stvarno ono, jedno nevjerojatno iskustvo, jer ne samo da smo se mi kao grupa međusobno zbližili, Ivan i ja smo se baš jako zbližili i obnovili. Tečaj praktičan. Znači on osjeća ono konkretno nekako bilo, nekakve praktična svjedočenja. Meni osobno su neke stvari postale toliko jasnije da stvarno, što smo spominjali tečaj, da se preko noći mijenja tvoj pogled. Meni je fantastičan način na koji Emerson prezentira i koji gledamo na DVD-u. Kroz taj njegov simpatičan način puno stvari sam vidjela jasnije. Kroz humor doživjela neke možda i teške situacije lakše. Došao sam na nagovor supruge. Očekivanja su mi bila niska jer iskreno došao sam samo zato što je ona rekla da idemo. Smatra sam naravno da je to dobra stvar, a drugi su mi rekli da je odličan tečaj, ali ono, inicijalna motivacija je bila vrlo niska. Nakon svake lekcije koje smo ovdje prošli, postala sam slobodnija na nekom od područja, nešto sam shvatila novo. Možemo reći da imamo puno bolji i dinamični odnos. Ali sam ovdje shvatila da nas je Bog tako stvorio, nas žene. Da imamo puno drugačije obrambene mehanizme, da imamo puno drugačiji način obrade neke situacije koje smo doživjeli. Jer smo dobili hrpu praktičnih alata, kako jedno drugo razumijeti, kako stvari rješavati. Jedna od stvari koje sam shvatio je da moji postupci nisu uvjetovani od supružnika. Postao sam i bolji otac, i bolji suprug, naravno prije svega, ali i drugačije gledam na okolinu, drugačije gledam, postao sam bolji možda i radnik i shvaćam ljude drugačije. U nekim trenucima je bilo bolno, kad shvatiš situacije u kojima si reagirao krivo, radio krivo, propustio puno situacija u kojima si mogao postupiti bolje. I jako sam zahvalna na grupi koje smo bili dio, puno smo se smijeli i mogu reći za sebe isto tako plakali. Zbilja nešto što je vrlo korisno, vrlo praktično, vrlo primjenjivo. Svakako bi preporučili bilo kome. Vidjela sam da ako damo manji dio sebe, naš brak će imat koristi, a kamoli ako se damo više. I po završetka ovog tečaja naša misija zapravo tek počinje. Ovo nam nije garancija da ćemo se mi savršeno slagati cijeli život, da neće biti rasprava mimo ilaženja u nas u nekakvim razmišljanjima. Ali ostaje ti onaj period ispred tebe kad shvatiš da ovo sve naučeno možeš primijeniti. Dane su nam nekakve mogućnosti i izbor kako ćemo postupiti i sretna sam. Osobno nisam baš previše sretan činjenicom da je odgovornost ipak na meni, a ne na njoj. Nada sam se da će tečaj ipak više pokazati da se ona mora promijeniti. Ali ne možeš baš sve dobiti. Svaki put možda nekom drugom tečaju.